Lepeza mladosti. U davno vrijeme živio neki mladi seljak po imenu Masao. On zavoli ribarevu kćer, ljepoticu Otake. Otake također zavoli Masaoa. Dan i noć su mislili jedno na drugo. Susrevši jednom prilikom djevojku, Masao joj reče: "Sutra ću poslati tvome ocu svatove s darovima." Zadovoljna Otake otrča kući, ali kod kuće ju je čekala nesreća. Njenom ocu dođe u posjet stari bogati trgovac i reče: "Ti se sigurno sjećaš da si mi dužan 100 rea." Ribar se pokloni trgovcu i reče: "Tko zaboravlja svoje dugove, treba ga baciti ribama." "Onda mi za 1 dan vrati sav dug. Ako mi ne vratiš, bacit ću te u tamnicu." Uplaši se jadni ribar. "Molim te, nemoj. Ako hoćeš, uzmi moju kćer." Na to trgovac odgovori: "Dobro, poštedjet ću te, ali uz jedan uvjet. Za 1 dan Otake mi mora postati žena." Rekavši to, starac ustane i ode. Kad su ujutro Masaovi svatovi došli s darovima ocu Otake, saznali su da će se sutra djevojka udati za starog trgovca. Svatovi požuriše Masaou i priopćiše mu tužnu vijest. Čuvši to, Masao dotrča ribaru. Vidjevši oca lijepe Otake, pokloni mu se do zemlje i poče ga moliti: "Ja volim tvoju kćer više od života, daj mi je za ženu. Kunem ti se da za cijeloga života neće proliti ni jedne suze." Ribar uzdahnu i reče: "Imaš li ti 100 rea? Možeš li vratiti moj dug trgovcu? Zar me možeš spasiti tamnice? Ništa ne možeš učiniti. Moja kćer mora napustiti moj siromašni dom." Masao kriknu od bola: "Bolje je da oslijepim nego da vidim Otake kao ženu nakaznog i pohlepnog trgovca." Toga dana on napusti rodno selo i pođe u susjedno. Dugo je Masao išao bez odmora i noć ga je zatekla u šumi. Mladi seljak izabra veliku duplju, uđe u nju i zaspi. U ponoć se probudi od jakog šuma. Izvirivši iz duplje, spazi letećeg zmaja ljudoždera sa sandučićem na leđima. Zmaj se spusti u susjedni dub, skide poklopac sa sanduka i odatle izvuče starca. Zlobno gunđajući, zmaj uhvati starca, veza ga jakim konopom uza dub, zjevnu i reče: "Želim spavati. U zoru ću te probuditi i pojest ću te." Zmaj još jedanput zjevne, zatim stavi kraj sebe mač i odmah zaspi. Masao je vidio iz svoje duplje kako privezani starac pokušava raskinuti konop kojim je bio vezan, ali zmaj ga je vezao tako jako da je sav starčev trud bio uzaludan. Masao tada izađe iz duplje, privuče se bešumno starcu i presječe konop. Ne gubeći nimalo vremena, oslobođeni čovjek priđe zmaju, uze mač i probode čudovište koje je spavalo. Pokloni se Masau i reče: "Dobri čovječe, ti si mi spasio život i zato te želim nagraditi." Poslije ovih riječi, starac izvuče iza pojasa mrtvog zmaja lepezu i poče se njome hladiti. I gle čuda, starac se poče pomlađivati. Nije prošla ni minuta, a pred Masaom je stajao mlad čovjek. "O Masao," reče čovjek, "zmaj mi je ukrao ovu lepezu mladosti. Sada ti je darujem. Znaj, ako stari čovjek zamahne ovom lepezom 5 puta, postat će mlađi." I čovjek iščeze ispred očiju začuđenog Masaova. Mladi seljak pogleda čarobnu lepezu i pomisli: "U našem selu u svakoj kući živi poneki nemoćan starac. Neka mi ova lepeza donese sreću." U podne on pođe u svoje selo i odmah primijeti da u kući trgovca ima mnogo svečano odjevenog svijeta. "Što se tu događa?" upita Masao. Netko mu odgovori: "Danas se stari trgovac ženi ljepoticom Otake. Oprostio je njenom ocu dug i poklonio mu 5 bisera."
hajde s nama na svadbu. Kad je Masao prešao prag trgovčeve kuće, svi su gosti već bili na okupu i čekali nevjestu. Masao sjede nedaleko od trgovca i također poče čekati Otake. Uskoro se razlijegoše usklici, ide nevjesta. Tužna Otake sjede, kao što treba, preko puta mladoženje i odmah opazi Masaoa. Trgovac primijeti da nevjesta promatra Masaoa, razljuti se i reče mladom seljaku: s mjesta odlazi odavde, nisam te zvao na svoju svadbu. Masao ustade i reče: za sreću Otake, ničeg mi nije žao. Evo ti lepeza mladosti, zamahni njome 5 puta i postat ćeš 2 put mlađi. Trgovac istrže iz Masaovih ruku lepezu i poče se njome hladiti. Odmah su s njegova lica iščezle duboke bore, sjeda kosa ponovno je postala crna, leđa se ispravila, a u očima se pojavio bljesak. Kad je lepezom zamahnuo 5. put, od nemoćnog starca postao je svjež 40-godišnjak. A sada mi vrati lepezu, ja odlazim, reče Masao, jer u našem selu ima još dosta staraca, danas će svi oni ponovno biti mladi. Ali trgovac odgurnu Masaoa i reče: neću da ostanem 40-godišnjak, želim biti mlad kao ti. Pri tim riječima zamahnu lepezom 6. put. Tada svi gosti spaziše kako se mladoženja za trenutak pretvori u novorođenče. Novorođenče se bacakalo u svetačnom odijelu trgovca i plakalo u sav glas. I to mi je neki mladoženja. Sve je u redu, samo njemu nije potrebna žena, već dadilja. Masao se nije smijao trgovcu. On priđe ocu Otake, pruži mu lepezu i reče: evo moga svadbenog dara, zar mladost vrijedi manje od 5 bisera? I tada svi starci koji su bili na svadbi povikaše: na svijetu nema ništa draže od mladosti. Otac Otake uzeo od Masaoa svadbeni poklon, a sutradan se slavila svadba. Na svadbu je bilo pozvano cijelo selo, nije došao samo trgovac. A kako bi i mogao doći kad još nije znao hodati, kad je prepovijen ležao kod kuće. Otake i Masao proživjeli su dugo mladi život, jer od dana Otakine svadbe nitko u selu nije znao za starost. Svi su bili mladi i zdravi.